U vrijeme neizvjesnosti sve više se bojimo promjena. Pa evo, ovim svojim potezom ohrabrit ću i sebe i vas i napravite isto. Znači sad će se ti praksirat na meni ili to ti? Dobro. Počeš i više. Super. Znaš kaj, očajna vremena zahtijevaju radikalne mjere. Rekao sam da ću ih sve doma ošišati. Znaš koja je panika među djecom? Imaš mladež i to ne? Nemam, nego ovdje sam se s neoprenom. A plivao sam jučer u neoprenu i... Sam ti rekao da samo biti upad. Da, plivam svaki dan 1 sat. To je dobro. Uf,